Korištenje LED rasvjete u televizijskom studiju nosi nekoliko benefita, a dva su najvažnija. Naime, korištenje LED rasvjetnih tijela višestruko smanjuje potrošnju električne energije te daje bolji ugođaj sa estetskog i aspekta oslobađanja velike količine toplotne energije. U RTV TK putem projekta energetske efikasnosti instalirana su 54 LED rasvjetna tijela, u što se prilikom posjete našoj medijskoj kući mogu uvjeriti ministar prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona. Nemamo više veliko grijanje naših studijskih prostora koje smo imali ranije, te ih ne moramo prije svega hladiti klima uređajima, tako da će uštede u potrošnju električne energije biti dupli, osim što se ne troši toliko energije. Znači, mi smo smanjili za 90% potrošnju električne energije naših studijskih prostora i mi očekujemo, znači, uštede u računima za električnu energiju toku godine koje će se kretati između 5 i 10 hiljada maraka. Ovo je samo još jedan u nizu projekata. Mi slične ili ovakve projekte implementiramo i preko općina, i preko javnih preduzeća, i preko udruženja građana i naravno i u narednom periodu ćemo ići sa ovakvim projektima. Prioritet će biti oni projekti koji će davati najbolje uštede električne energije. Radio televizija Tuzlanskog kantona prošlu godinu završila je sa pozitivnim bilansom poslovanja, što je bio rezultat zalaganja, ali i odricanja radnika naše medijske kuće. Sa novom rasvjetom, kojom će se ostvariti desetostruke uštede električne energije, poboljšat će se kvalitet slike i pojačati ugodnost studija, što će gledatelji znati prepoznati i cijeniti.